Hvala, David. I hvala gospodinu Hodžaju na dolasku. Čestitam na osnivanju skupine prijateljstva koja je osnovana jutros. Ja ću joj se također pridružiti jer sam zainteresirana i želim pratiti napredak Kosova. Na početku svog izlaganja ste spomenuli da imate izazov od nekih čimbenika koji nisu iz Europske unije, a niste ih izrijekom spomenuli, ali vjerojatno mislite na Rusiju i na Tursku. Dakle, niste ništa rekli o odnosima između Kosova i Turske, tu biste možda mogli nešto pojasniti. Kao potpredsjednica delegacije za Kosovo mogu reći da jedini napredak koji uočavam jest uvođenje pozivnog broja 383. Drugo se ništa nije promijenilo. Kako ćete postići sporazum o razgraničenju s Crnom Gorom? Je li moguće utjecati na vašu skupštinu? To je jedini na zapreka liberalizaciji viznog režima. Dakle, zanima me hoće li se tu postignuti napredak.